Zašto vi ne zarađujete novac, a veliki zarađuju? Koja je razlika između vas i venture capital fonda, između nekih velikih kitova, između institucija, između velikih mjenjašnica, čak koje ponekad manipuliraju tržištem? Zašto oni zarađuju novac, a zašto vi ne? To će biti tema ovog kratkog videa. Evo poziv svima, ostanite do kraja. Vraćamo se za 9 sekundi. Danas ćemo dosta kratko, samo jedna lagana temica, reću samo svoje vlastito mišljenje, ništa nije financijski savjet, ništa nije kripto savjet ovdje. Naravno, to već znate, sami za sebe donosite odluke. Ja ću reći samo jedno mišljenje, zašto ne zarađuju novac? Mali igrači, zašto 90% sveg novca uzmu veliki igrači? Možda je stvar psihološke prirode, možda nije stvar projekata, možda nije stvar toga u što ste vi uložili, što ima potencijal, što nema potencijal, možda je stvar u nekom drugom narativu. Jaki igrači, Venture capital fondovi, svi ti bombarderi možemo ih nazvati što raspolažu sa kamionima, milijunima. Znate što oni znaju? Oni znaju o čemu vi razmišljate. Oni znaju psihologiju retail investitora, psihološki profil vaše susjede, vašeg kolege s posla, vaše mame, tate, bake, prijatelja koji će uložiti danas i očekivati puta tisuću. I oni kad to znaju, nemaju se čega bojati. Njima je samo da posjuje euforiju, da posiju narativ, da masa krene trpati u razno razne stvari, da oni uzmu puta, dva puta, tri, izađu i idu dalje na sljedeći projekt. To je razlika. Oni znaju kako vi funkcionirate, ali ima jedna jako bitna stavka. Prosječan retail investitor, vaša mama, tata, baka, kolega s posla, ona tamo teta uh, u dućanu što će kupiti 100 dolara Shiba Inu. Ona ne zna kako funkcionira mozak velikih igrača i tu se razlikujemo. Veliki igrači znaju kako funkcionira mozak retail investitora, a ritel investitor se nikad nije potrudio da sazna kako to funkcioniraju veliki, kako funkcionira mozak tih jakih, velikih onog trena kad ritel investitor zastane, kad kaže pustimo sad projekte sa strane ajmo na trenutak istražit kako funkcionira mozak kako psihološki rade ljudi koji zaista zarađuju novac i onda ćete shvatiti da oni o nama znaju sve a da mi o njima ne znamo ništa i možda je baš to jedan od ključnih sastojaka koji nam nedostaje ajmo vidjeti kakvu to igru onda igraju veliki pa zašto mi ne bi za naše utakmice primijenili njihovu pobjedničku taktiku